Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Mirjam Petretić-Coha i gledate vijesti mreže TV Zagreb. Predsjednik vlade Andrej Plenković obišao je Sisačko-moslavačku županiju. U Petrinji je predsjedao sastankom stožera civilne zaštite na kojem se razgovaralo o otklanjanju posljedica potresa. Podsjetio da je vlada prije nekoliko dana uplatila Petrinji 30 milijuna kuna za dovršetak kontejnerskog poduzetničkog centra, Centra novog života. Dodao je kako je u javnom savjetovanju program koji se odnosi na gospodarsku revitalizaciju cijelog područja, te da očekuju sugestije u tom savjetovanju. Što se tiče obnovljenih kuća, premijer je istaknuo da se na Banovini ide obrnutim redoslijedom, odnosno prvo se obnavljaju kuće koje su manje stradale. Posjet županiji premijer je završio u Glini na obilježavanju Međunarodnog dana nestalih osoba i dana sjećanja na nestale osobe u Domovinskom ratu. Obilježavanje Međunarodnog dana nestalih osoba i dana sjećanja na nestale osobe u Domovinskom ratu održano je u Glini uz potporu i pokroviteljstvo Ministarstva hrvatskih branitelja, Sisačko-moslavačke županije, grada Gline i Međunarodnog odbora Crvenog križa, kao i Hrvatskog crvenog križa. Snažna poruka odaslana je onima koji skrivaju sudbinu nestalih. Šaljem poruku Srbiji. Recite konačno istinu. Dajte podatke o nestalima. Otvorite arhive. Kad tad ćete to morat napraviti? Mali gradić Glina dao je gotovo 400 života u Domovinskom ratu u stvaranju slobodne Hrvatske. 122 osobe vode se kao nestale. Ti ljudi ubijeni su, nestali su jer su rekli ne velikosrpskoj politici ili su se samo našli na njenom putu. Nažalost, naša županija druga po broju masovnih grobnica. Nažalost, u našoj županiji imamo drugu najveću masovnu grobnicu u Republici Hrvatskoj iz vremena Domovinskog rata. Gostrići su najtužnije selo u Republici Hrvatskoj. U jednoj noći ubijeni su svi stanovnici, od najmlađeg do najstarijeg. U Domovinskom ratu, u obrani i osiguranju slobode poginulo je preko 560 hrvatskih branitelja na području Sisačko-moslavačke županije, a ubijeno je i poginulo oko 1600 civila. Odabirom Gline za mjesto obilježavanja Međunarodnog dana nestalih osoba i dana sjećanja na nestale osobe u Domovinskom ratu, šalje se snažna poruka zajedništva i solidarnosti u patnji sa stanovništvom ovoga kraja pogođenog razornim potresom, rekao je hrvatski premijer. Ministarstvo hrvatskih branitelja uz čvrstu potporu vlade i dalje će ustrajati na rješavanju pitanja nestalih osoba. To je naša obveza i izraz dubokoga poštovanja prema njihovoj žrtvi, prema patnjama njihovih obitelji, ali i prema hrvatskom društvu u cjelini. Jer samo društvo koje poštuje svoje žrtve i svoju prošlost može na dobrim temeljima graditi svoju budućnost. Hrvatska neće prestati tragati za još 1858 nestalih i smrtno stradalih osoba u Domovinskom ratu, naglasio je Plenković i dodao kako je svaka četvrta osoba od tog broja, njih 481, s područja ove županije. Hrvatska ne smije nikad zaboraviti razmjere stradavanja ne samo Banovine, nego i drugih krajeva opustošenih u Domovinskom ratu. Sve te žrtve trebaju biti duboko utkane u kolektivno pamćenje hrvatskoga naroda, jer njihovi životi cijena su demokracije i slobode koju danas imamo. Premijer je prije boravka u Glini razgovarao u Sisku sa Sisačko-moslavačkim županom, a potom predsjedao sastankom stožera civilne zaštite, na kojem se razgovaralo o otklanjanju posljedica potresa. Premijer je istakao kako obnova na Banovini ide obrnutim redoslijedom, te se prvo obnavljaju manje stradale kuće. Rekao je kako je 400 kuća gotovo, obnova njih 180 je u tijeku, a do rujna bit će gotovi natječaji za oko 4000 stambenih kuća. Već više od godinu dana od razornog potresa u Zagrebu građani čekaju na pomoć od države. Vlada zakon o obnovi želi izmijeniti, no konkretne pomoći i dalje nema, a u međuvremenu je još jedan razoran potres devastirao Petrinju i Sisak. Novi prijedlog zakona predlaže ukidanje mjere utvrđivanja vlasništva. I stranke Fokus smatraju kako ovakav potez otvara prostor za manipulacije i zlouporabe, te kako bi ukidanje ove mjere bilo ogroman korak unatrag za cijelu Hrvatsku.
Da je zakon o obnovi loš, od samih početaka njegova donošenja smatraju i stranke Fokus. Neke od stavki koje karakteriziraju kao negativne su te što je zakon ograničen na određeno područje, što se navode i stranke, pokazalo kao loše kad je potres pogodio Petrinju i Sisak, te također i neprovedivost zakona. Sada vidimo da smo godinu dana od donošenja tog zakona, opet zapravo na istom mjestu, u nekoj mrtvoj točici, gdje država opet ide već u druge izmjene zakona i sada to opet radi na loš način. Dakle, umjesto da država radi ono što bi trebala raditi, a to je da stvarno riješi imovinsko-pravne odnose, sada se ide ovim zakonom zaobići taj vlastiti posao države za koji mi svi plaćamo poreze. Odnosno predlaže da se izostavi utvrđivanje vlasništva, za što Nađi smatra da je kapitulacija pravne države. Ako uzmemo obzir da je to financijski najskuplji zakon u povijesti Republike Hrvatske, onda svako smanjenje transparentnosti je loše. Dakle, u ovom slučaju može se dogoditi da se jednoj osobi obnovi teoretski 10 nekretnina u centru Zagreba, a da se nekome u Čučerju primjerice ne obnovi ništa. Dakle, to jednostavno nije fair, a ovaj zakon će sada otvoriti vrata toj mogućnosti. Smatra kako bi svi saborski zastupnici, dužnosnici i članovi njihovih obitelji, ako imaju nekretninu koja se obnavlja kroz ovaj zakon i sufinancira državnim i gradskim novcem, trebali to napraviti na način da bude dostupno javnosti, odnosno da ta informacija bude dostupna svima kako ne bi došlo do pogodovanja između vladajućih. Sajamski prostor u Gudovcu idućeg će vikenda ugostiti 28. jesenski međunarodni bjelovarski sajam. Najmodernija tehnološka dostignuća u poljoprivredi, gospodarstvu i obrtništvu predstavit će 300-tinjak izlagača. Jedna od najznačajnijih manifestacija bjelovarskog sajma svakako je jesenski međunarodni sajam, koji će se ove godine održati već po 28. put. Očekuje se, prema riječima organizatora, nastup 300-tinjak izlagača, a treba reći kako će se zbog epidemiološke situacije sajam održavati isključivo na otvorenom prostoru. Imamo jedan velik broj novih izlagača koji su došli na ovaj sajam. Imamo nekoliko neotkazivanja, nego nedolaska, onih koji nisu to planirali, koji nemaju robu, ali možemo biti sretni s onim što smo napravili. Dakle, naš cilj je bio popuniti otvoreni sajamski prostor, jer trenutno je mjera na snazi da su sajmovi na otvorenom dozvoljeni, mada opet kažem, naše i hale su sigurno bi zadovoljile uvjete velike prozračne, ali nismo ih koristili jer je takva mjera da ne bi bilo da radimo nešto što nije preporučeno. Čestitam i direktoru, ali i njegovim suradnicima što su maltene u ovom vrlo kratkom vremenskom periodu uspjeli unatoč ovim svim nedaćama, ja vjerujem, izorganizirati sajam s kojim ćemo svi biti ponosni. Zadnjih godinu dana nije bilo sajma, ovaj kratak period organizacije sigurno da nije bio lak i evo, zato prije svega iskrene čestitke. Sajam, sigurno da je to jedan brend, ne samo Gudovca, grada Bjelovara, Bjelovarsko-bilovarske županije, nego vjerujem i cijele Hrvatske, zato je evo izuzetno bitno da uđemo u taj kontinuitet održavanja sajma. Imali smo jako malo vremena da organiziramo sajam, ne samo zbog ove cjelokupne aktivnosti oko COVID-a, nego ipak se i promijenilo i vodstvo sajma i sve. To je tako da mogu reći da sam izuzetno zadovoljan načinom na koji se sajam organizirao. Naravno da će to sve te okolnosti sigurno utjecati i na kvalitetu sajma kakav je nekad bio, jer ne možemo više računati na toliki broj niti izlagača, niti možemo računati da možemo koristiti sve kapacitete koje ovaj sajam pruža, a na kraju krajeva ono najgore u biti da ćemo vidjeti koliko će biti ljudi i posjetitelja uopće doći. Treba reći kako će na sajam moći samo oni koji imaju potvrdu o cijepljenju ili oni s COVID putovnicom. Zahvaljujući i Zavodu za javno zdravstvo i naravno gradu i županiji, uspjeli smo dogovoriti model brzog testiranja bez naplate. Nismo napravili ništa novo, ali smo napravili naš sajam pristupačan onim posjetiteljima koji žele doći na sajam, a nemaju COVID putovnicu ili potvrdu o cijepljenju, dakle moći će se ući sa COVID putovnicom ili potvrdom o cijepljenju. U sklopu sajma održat će se i niz okruglih stolova i predavanja, kao i izložba konja i državna stočarska izložba.
U Lipovljanima su održani 11. po redu od ponovnog pokretanja Lipovljanski susreti, središnja manifestacija nacionalnih manjina u Hrvatskoj. Podsjetimo kako ta manifestacija prošle godine nije održana zbog situacije s pandemijom, no ove godine organizator je poduzeo sve kako bi se manifestacija održala. Koliko ta manifestacija znači Lipovljancima, ali i nacionalnim manjinama, pokazao je odaziv na manifestaciju unatoč najavljenoj lošoj vremenskoj prognozi. Pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića u Lipovljanima su za vikend održani 11. Lipovljanski susreti od ponovnog pokretanja. Zadovoljstvo mi je da nastavljamo sa ovom tradicijom koja se obnovila još 2010. godine. Evo gdje Lipovljani prikazuju zapravo jedan živi primjer multikulturalnosti, zajedništva, tolerancije među nacionalnim manjinama. Drago nam je evo da tu tradiciju nastavljamo danas gdje možemo svima pokazati dakle to bogatstvo kulture koje ovdje imamo u Lipovljanima. U sklopu manifestacije prije svega je održana stručna rasprava na kojoj je među ostalima govorila Antonija Petričušić sa Zagrebačkog pravnog fakulteta. Tema rasprave bila je primjena zagovaračkih alata za zaštitu prava nacionalnih manjina. To su dakle načini na koje manjinske udruge, pa i manjinski političari, a i pripadnici nacionalnih manjina mogu zapravo inzistirati od tijela javnih vlasti da provode ona prava koja su im propisana i hrvatskim zakonima i međunarodnim izvorima prava. Na Lipovljanskim je susretima bilo i mnoštvo drugih sadržaja koji su najvećim dijelom prikazivali rad brojnih manjinskih udruga s područja cijele Hrvatske. Na susretima se i ove godine među ostalim manjinskim udrugama predstavio i bošnjački KUD Nuri Siska. Svake godine smo uglavnom tu na Lipovljanskim susretima i svake godine se predstavljamo sa našim bosanskim slasticama. Imamo štand lijepo ukrašen sa našim narodnim nošnjama, sa nekim detaljima iz tradicionalne bošnjačke, kako bi to rekao, narodnih nošnji, narodnih nekih detalja. Uglavnom, vrlo smo aktivni ovdje u Lipovljanima. U sklopu manifestacije održan je i sajam tradicijskih obrta i rukotvorina, ali i tradicionalna likovna kolonija. Svake godine za Lipovljanske susrete već godinama imamo ovdje likovnu koloniju. Ove godine imamo likovnjake iz Slavonskog Broda, Nove Gradiške, Novske, Lipovljana i Kutine. Na Lipovljanskim susretima nacionalne manjine tradicionalno se predstavljaju i s pjesmom te plesom, osobito u sklopu službenog otvorenja manifestacije. Tako je bilo i ove godine. No ovaj put, zbog poštivanja epidemioloških mjera, na otvorenju manifestacije nastupilo je samo 5 KUD-ova. Među njima je bio i ukrajinski akademski Zakarpatski narodni hor iz Užgoroda. Budući da je Ukrajina bila zemlja partner ovogodišnjih Lipovljanskih susreta, otvorenju manifestacije nazočio je i veleposlanik Ukrajine u Hrvatskoj Vasilj Kirilić. Susrete je svečano otvorila savjetnica hrvatskog predsjednika za ljudska prava i civilno društvo Melita Mulić. Sada u općini Lipovljani složno živi većinski hrvatski narod i 13 manjina, što je još uvijek rijetkost, ne samo u Hrvatskoj, nego u Europi. Vi ovdje pokazujete ne samo da je to zajedništvo nacije poželjno, nego i da je moguće kao suživot, a ne kao puka tolerancija. Lipovljani su tako i na ovogodišnjim susretima još jednom uspješno predstavili svoju multikulturalnost te pokazali da su doista Europa u malom. Slijedi pregled kratkih vijesti. Analiza financija za prvu polovicu ove godine u gradu Grubišnom Polju pokazuje sjajne rezultate. Naime, do sredine kolovoza ostvareni su prihodi od 26 milijuna kuna. Značajno je to povećanje u odnosu na isto razdoblje prošle godine, kada je izračun pokazao ostvarene prihode od 17 milijuna kuna. Povećano punjenje proračuna prije svega je povezano s 15%-nim povećanjem poreza na dohodak zbog promjene i raspodjele sredstava fiskalnog izravnanja, kojima su značajno stabilizirani proračuni svih jedinica lokalne samouprave, a u slučaju grada Grubišnog Polja to na godišnjoj razini iznosi oko 11 milijuna kuna. Grad Čazma već niz godina ulaže znatna sredstva u uređenje i obnovu društvenih i vatrogasnih domova na svom području. Samo u tu svrhu prošle godine uloženo više od 2 milijuna kuna.
poručuju iz grada Čazme. Tako je na red došlo i uređenje mjesnog doma u Dapcima, gdje će se u obnovu krovišta uložiti 250 tisuća kuna. Treba reći kako grad Čazma, uz to što obnavlja i uređuje društvene domove, iz gradskog proračuna plaća režijske troškove za svaki od njih. Svečano je bilo i u Žumberku, u Kalju. Svečanom svetom misom na otvorenom, koju je predvodio zagrebački pomoćni biskup u miru monsignor Valentin Pozajić, župa Kalje proslavila je svoju 200. obljetnicu. Misi su nazočili uz sadašnje župljanje stanovnike Žumberka i brojni raseljeni Žumberčani. Bila je to prilika da se ponovno pokrene pitanje o revitalizaciji ovog kraja. Organizator ove svečanosti je župnik župe Kalje monsignor Jura Jernejić, koji vodi župu već 13 godina. Bila je to i prilika da predstavi svoje djelo naziva Majka i dvije kćeri. Župa svetog Mihaela Arkanđela Kalje prošla je povijesne mjene kao i cijeli Žumberak. U vrijeme Habsburgske monarhije njegovi stanovnici brane granice od provala Turaka, zatim su tu ratovi i poraća novijeg doba. U svim poteškoćama koje je nosila žumberačka povijest ostala je snažna vjera, formirale su se župe s hrvatskim nacionalnim predznakom. Bilo je tako i sa župom u Kalju, do tada s ostalima na Žumberku pod jurisdikcijom Akvilejske patrijaršije. Ta se župa vraća pod okrilje Zagrebačke nadbiskupije te 1821. godine postaje potpuno samostalna. Žumberački puk čvrsto je u svoju svetu rimokatoličku crkvu i gradi svoju budućnost u vjeri u Boga, u Isusa Krista. U crkvi, na ovo blagoslovljeno mjesto, mi dolazimo k Isusu i slušamo njegovu svetu riječ u evanđelju. Isus nam govori veliku i istinu i utjehu. Naš je život kao veliko putovanje, sudbonosno putovanje u sutra, u prekosutra, u vječnost, za život vječni. U vrijeme njezina utemeljenja župa Kalje imala je velik broj vjernika, danas svega 70 u 9 sela. Kad se župa osamostalila, imala je 800 duša. Ja sad točno ne znam koliko je dobila još s ova tri sela i onda to je brojem počelo rasti, makar je bila velika smrtnost djece i ljudi umirali u mladosti, rekli bismo bez veze. Ono što se danas liječi, nekad je bilo u ovim brdima, liječnik, dakle dva dana hoda do njega, dakle, tako da je župa narasla, najviše je imala, dakle, početkom prošloga stoljeća, 29. je imala skoro 2000, 1978. Evo, to je imala prije Drugog svjetskog rata. Demografska pustoš danas je sve prisutna na cijelom Žumberku, iz dana u dan sve manje stanovnika. Ima li života u ovom Žumberku? Ima li budućnosti za ovaj Žumberak? I danas, lijepom našom domovinom i ovim lijepim Žumberkom, u vašim plemenitim srcima odjekuje poruka Svetog pisma: život biraj, obitelj biraj, budućnost biraj, Žumberak biraj. A birati Žumberak znači opredijeliti se za život koji će naseliti ove prekrasne hrvatske krajeve. Uvjeti za to stvaraju se postupno, ali previše sporo, kažu Žumberčani. U povodu 200. obljetnice župe Kalje prigodni darovi uručeni su svećeniku u miru, njezinom župniku, velečasnom Juriju Jernejiću i zagrebačkom pomoćnom biskupu u miru, monsignoru Valentinu Pozajiću.
Gotovo 150 trkača svih uzrasta, od djece do odraslih, od profesionalnih atletičara do rekreativnih trkača, za vikend su se okupili u Jasenovcu. Razlog je bilo održavanje prve jasenovačke utrke. Jasenovačko društvo za sport i rekreaciju, Sport za sve, uz pomoć Ministarstva turizma i sporta te općine Jasenovac organiziralo je prvu jasenovačku utrku. Novi sportski događaj u toj posavskoj općini koji je privukao veliki broj trkača. Ideja nam je došla u biti jer smo svi manje više u rekreativnom trčanju dugi niz godina. Bavili smo se, imamo dobar atletski klub ovdje. I ideja je u biti krenula da bi mogli nešto napraviti i za građane i za mještane našeg područja, jer smo ipak mala sredina koja mislim da bi se mogla kroz sport malo više promovirati. U sklopu prve jasenovačke utrke održane su dječje utrke na 100 i 200 metara, te utrke na 5000 i 10000 metara. Sve one trčale su se na ulicama Jasenovca. Manji su trčali u samom centru, dok su one duže utrke trkače vodile do nekih jasenovačkih naselja. Staza nam kreće tu iz centra Jasenovca prema naseljima u općini Krapje, Dreno, Bok i Parku prirode Lonjsko polje. I u biti trkači na 5 km imaju okretanje na 2,5 km, trkači na 10 se okreću na 5 km. Znači ravna staza, asfaltirana. Iako je jasenovačku utrku pomogla i općina Jasenovac, veliku ulogu u financiranju utrke odigralo je Ministarstvo turizma i sporta. Jako sam zadovoljna i ponosna što smo uspjeli kandidirati i dobiti sredstva Ministarstva turizma i sporta. Ministarstvo turizma i sporta znači dalo je 41 tisuću kuna za ovaj događaj. Općina je sufinancirala ostalo. Jako sam zadovoljna jer smo skupili sve udruge s područja općina Jasenovac koje su pri pomoći u organizaciji. Skupili smo sve sponzore i preko 50 volontera koji su se prijavili. Prva jasenovačka utrka imala je i partnere. Novljanski atletski klub Noga, osnovnu školu Jasenovac, kuglački klub Stolar iz Jasenovca te jasenovački atletski klub Jak. Ovo je prva ovakva utrka za recimo stariju populaciju, znači ulična utrka. Izvanredna stvar i treba u ovom nekakvom sad svjetlu pojave novih utrka, to treba njegovati jednostavno da se pruži nešto što nije klasično, a da opet napravi nekakav, ajmo reći, šušur i da bude zanimljivo. U svakom slučaju izvrsna stvar i kamo sreći da takvih utrka ima i više. Na prvoj jasenovačkoj utrci sudjelovali su i Karlo Ciban te Florijan Rožić, koji su iskusni atletičari te koji iza sebe imaju brojne utrke. Lijepo je vidjeti ovoliko djece i mladih na jednom mjestu kako se bave sportom. Super, stvarno, ovako malo ljudi da se skupe, iako je vrijeme tako kako je, mislim korona i to sve, ali nema veze, vidim drži se razmak, ali treba malo živnut ovako u jednom mjestu. Jasenovačka utrka tako je već u svom prvom izdanju pokazala kako Jasenovac i njegovi stanovnici imaju volje i želje organizirati neke nove manifestacije koje će doprinijeti oživljavanju njihove svakodnevice. Ulice Jasenovca svjedočile su da se u tome i uspjelo. Ljubitelji fiša, ove će nedjelje u njemu moći uživati na 21. svetonedjeljskoj fišijadi. Fiš će se kuhati u kotlu od 600 litara i svi će ga moći degustirati na jezeru Rakitje. A najbolje kuhare fiša očekuju i vrijedne nagrade. Uz to, oni koji će se naći u Svetoj nedjelji u narednim tjednima moći će uživati i u košarkaškom turniru te u manifestaciji Biciklom do zdravlja. Sveta nedjelja za kraj ljeta pripremila je brojne manifestacije. Jedna od njih je svetonedjeljska fišijada. Ona je tradicionalna kulinarsko-turistička manifestacija i natjecanje u pripremanju fiša na jezeru Rakitje. Već tradicionalno svake godine u prve nedjelje u mjesecu rujnu na našem jezeru Rakitje, točnije na lokaciji ispred ribičkog doma športsko-ribolovne udruge Rak Rakitje, održava se tradicionalna kulinarsko-turistička manifestacija 21. po redu svetonedjeljska fišijada, koja okuplja iznimno velik broj fiš majstora koji pripravljaju toga dana i natječu se za najbolji fiš paprikaš. Na našoj fišijadi fiš paprikaš priprema se od iste vrste ribe, iste količine koje dobije svaki natjecatelj, a naravno kvaliteta fiša ovisi o vlastitim recepturama svakog kuhara koji sudjeluje u samome natjecanju. Posebnu atrakciju fišijada čine kuhanje fiša u najvećem kotlu u Hrvatskoj od 600 litara. Iako se manifestacija održava na otvorenom, svi natjecatelji pa i posjetitelji na ulazu će morati pokazati svoje COVID potvrde kako bi ušli na samu manifestaciju. Mi smo sastavili jednu komisiju od
troje ljudi koja ocjenjuje fiš na način po pet osnovnih kriterija. Prvi kriterij je okus, drugi je boja, treći koegzistencnost, četvrti ljutina i peti je izgled. Znači, kombinacijom tih ocjena i vrijednosti koje svaka ocjena donese, dobiva se ukupni broj bodova i na taj način se vrednuje fiš. Svi natjecatelji ribu će dobiti od organizatora. Na njima je da ponesu svoje začine i da pripreme pobjednički fiš. Uz fišijadu u Svetoj Nedelji uskoro će se odigrati i košarkaški turnir 3x3. Na igralištu Orešje imamo, znači, košarkaški turnir 3x3. To je, ajmo reći, jedan u nizu turnira diljem cijele Hrvatske po FIBA-inim pravilima. Prijaviti se na turnir mogu svi stariji od 16 godina, a prijave su još uvijek otvorene. Što se tiče ekipa koje sudjeluju, znači, imamo trenutno su otvorene prijave na FIBA-inim stranicama. Turnir će se održati 11. rujna uz pridržavanje svih epidemioloških mjera. Pa tako, ako se nalazite u blizini Svete Nedelje, zasigurno vrijedi posjetiti ove manifestacije. Uz to očekujeju i manifestacija Biciklom do zdravlja, na kojoj će sudionici bicikl voziti od zagrebačkog Bundeka do jezera Kipišće. Došli smo do kraja današnjih vijesti, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još kako nas vrijeme očekuje idućih dana. Želim vam ugodnu večer.